popunite ove prazne stolice. Dobar dan svima, sve vas lijepo pozdravljam i želim dobrodošlicu na današnje predstavljanje novog gradskog geoinformacijskog sustava. Prije nego što krenemo na prezentaciju, uvodno će vam se obratiti gradonačelnik Zdravo Emilije, dobrodošli u gradsku upravu. Ušli smo se u epidemioloških razloga na ovome polu koji je i prozračan, proljetren i hladan. Nećemo dugo danas ovdje, molim vas da držite distancu, vidim da ste se počeli okupljati, opet stojite blizu i upre drugi. Ne želimo da je ponesete iz gradske uprave suvenir u obliku neželjenog virusa. Hvala za uvod. Predstavljamo vam važan alat u upravljanju i gospodarenju gradom. Cijeli niz godina grad je u ovom pitanju zaostajao. Podsjetit ću, gradonačelnik gospodin Kuret je 2008. i 2009. godine krenuo sa izradom ovog najvažnijeg alata za upravljanje gradskim prostorima, imovinom, resursima, ali i pregledom vlasničkih odnosa koje omogućuju kvalitetniju i bolje upravljanje kako nakladama, dakle doprinosom i svim prihodima i rashodima grada. Cijeli niz godina je grad zaostajao u tom alatu, razvijenju tog alata, ali zadnjih dvije godine radimo na tome i danas vam predstavljamo prvu najznačajniju fazu kojim se grad zapravo pridružuje ozbiljnim razvijenim gradovima u Europi na putu kojega radimo, a radimo s Marsiti pravoslovskom. Kada uđete u našu stranicu i uđete u GIS, onda ćete trebalo dovidjeti sve ono što do sada nije bilo moguće. A to je pregled svih gradskih instalacija, svih gradskih osnovnih prostora. Katastar zelenina. Na 10 pregledničkih ploča, na 10 dažbovnova, imate pregled svega onoga što radi. Neće se moći više dovoljiti da jedno komunalno poduzeće ne zna gdje drugo komunalno poduzeće ima svoju mrežu. Mi smo s ovim integrirali visovne naših javnih poduzeća, vodovoda, kanalizacije, street parkova, čistoće i ostalih naših poduzeća. Kad ovdje dodamo i velike napore koje smo napravili zajedno sa našim javnim poduzećem Program, koji je u ovih dana implementira pitanje, onda uistinu možemo govoriti da grad Split i Smart City nisu dva odvojena pojma, da je to jedan jedinstveni pojam i da idemo u to. Čim je grad i svi njegovi stanovnici, ali i osnovni čimbenici. Od malog obrtnika, preko građevinara, arhitekta, urbanista, imaju na jednom mjestu pregled svega onoga što vas radi. I ulazimo u ono što sam malo htio kazao. U Smart City kao činjenicu, pa postaje realnost u našoj radi. Čestitam svima koji su na ovoj radi, našim odjelima, našim službama, našim gradskim poduzećima koje su nesebično dali svoje visove i umreženje zajedno s drugima.
svim stručnjacima koji su mjesecima radili na ovom poslu, gospodinu Lepidoviću, mome savjetniku Budiši, kao i gospodinu Kokanu i svima koji su sudjelovali u razradi ovog važnog dokumenta. Nakon mene će uputno govoriti savjetnik, a nakon toga imat ćemo prigodu vidjeti i prezentaciju koju će predstaviti gospodin Gavrilović na jedan kraći informativni način. Ovim putem zahvaljujem još jedan od svima koji su ovdje sudjelovali i pozivam građane da na našoj stranici uđu u stavku Smart City i uđu u GIS i vide što je naš grad u ovom digitalnom segmentu. To je jedno prekrasno iskustvo gdje možete doslovno pobrojati stavno u vašem parku. Grmove, lijeve cvijeće, semafore, rasvjetne stupove, biciklističke postaje, parkinge, sve ono što smo u zadnjih nekoliko godina digitalizirali i vratili gradu koji to zaslužuje. Hvala vam najviše. Izvolite. Gospodine Bilović, pogledajte svoje. Toliko od mene, evo, hvala vam se.
Predsjedniče, gospodin Vojkan Gavrilović, voditelj je poslovanja za sektor javne uprave, ime tvrtke IDA, koja je izrađivač novog gradskog GIS-a. Evo ga, ja bih vas molio, gospodine Gavrilović, da nam predstavite ovaj sustav. Hvala lijepa. Poštovani gubernačelniče, štovane dame i gospodo, evo, srdečno vas sve pozdravljam, još jednom moje ime Vojko Gavrilović, dolazim iz tvrtke GDI i evo danas imam zadovoljstvo nakon dvije godine vrlo napornog rada pokazati vam prostorni informacijski sustav grada Splita koji objedinjuje nevjerojatan broj složenih i kompleksnih prostornih podataka. Vjerujem da smo uspjeli na jednom mjestu za sve dionike prikazati i učiniti dostupnim ovakav jedan složeni sustav, opet na brz i jednostavan način. Kad spominjem dionike, mislim pritom na sve gradske službe, ali jednako tako gradska poduzeća i institucije koje su zainteresirane za participaciju i korištenje podataka, te naravno i građanstvo, odnosno sve teritorijalnosti. Govorimo recimo o institucijama, za početak bih istaknuo da je učešće od Državne geodetske uprave, Ministarstva graditeljstva, prostornog uređenja i državne imovine, onda se spuštamo i koristimo sve podatke koje se produciraju gradskim službama, gradskim poduzećima i vanjskim institucijama. Pritom bi se evo i ja zahvalio još jednom i Građevinskom fakultetu u Splitu i profesoru Plamineru koji je zajedno sa poduzećima nadležnim za komunalnu infrastrukturu prikupio vrlo vrijednu građu, a koja je ovdje prikazana i integrirana cjelokupni sustav. Ja ću sada, nadam se, uspješno i bez prevelikih zastava prezentirati ovakav jedan sustav. Samo za početak, evo da steknete dojam o kakvoj količini podataka zapravo govorimo. Dakle, nastavili smo ovakvu količinu podataka strukturirati kroz adekvatne module, ne bi li ovakva velika količina zaista podataka bila jednostavna za korištenje, lako pretraživa i sa jednostavnim alatima analitički lako dostupna. Primjerice, ako imamo potrebu izvršiti određene radove u prostoru, da znamo koju vrstu komunalne infrastrukture možemo očekivati na tom prostoru, kakva je katastarska struktura podataka imovinsko-pravnih odnosa ili pak digitalni kotlo, kotlo karata, avio snimanja. Dakle, ovdje možete vidjeti da raspolažemo zaista sa počešćom nekretnimom, parkirališta i video nadzora, a onda cijeli set infrastrukturnih podataka kao što je energetika, komunalno održavanje, telekomunikacijska oprema, vodoopskrba i kanalizacija i javna rasvjeta, sve do izuzetnog broja prostornih planova. Morate znati, evo da primjerice ovdje, mi na prvi pogled imamo 5 točaka, ali zapravo iza toga stoji po 8 do 10 karata legendi sastavnica svih službenih dokumenata prostornih planova koji su vrlo složeni, međutim sustavom koji ćemo vam prikazati, primjerice omogućujemo referentima za izdavanje akata prostornog uređenja ili kako se popularno kaže dozvola, da doslovce u 2-3 klika dolaze do inače kompleksne građe i donose zapravo odluku meritornu o izdavanju određenog rješenja. Pređimo dakle sada na sam sustav, ovaj je jedan jedinstveni portal i evo vi ste svi dobili ulaz u link, znači kako doplaćate, znači jedan centralizirano mjesto gdje zapravo se na jednom mjestu nalaze svi moduli koji su, kažem, u prethodnom dvogodišnjem razdoblju intenzivno razvijeni. Tako primjerice, na početku možete vidjeti takozvane geoinformacijske preglednike koji omogućuju da na jednom mjestu složeno, ali opet efikasno možemo pretraživati i analizirati podatke. Neću ukoliko kratkoće vremena svakog od njih ulaziti, već ću recimo otvoriti jedan od njih. I to je jedan cjeloviti geoinformacijski preglednik kompletnih prostornih podataka koje grad Split trenutno ima na raspolaganju i koje daje na raspolaganje svim zainteresiranim stranama. Vidimo ovdje odmah na početku da imamo preglednu digitalnu
digitalnu ortofoto kartu Državne geodetske uprave, znači govorimo sve o službenim podacima, pa nastavno na tome jednostavnim klikom možemo vidjeti sa kojim sve podacima danas grad Split raspolaže u upravljanju prostora. Tako primjerice imamo ulice i kućne brojeve, opet iz službenog registra prostornih jedinica Državne geodetske uprave i jednako tako i katastra. A onda je tu cijeli niz vrlo kompleksnih i obimnih podataka kao što su primjerice prostorni planovi, infrastruktura, odnosno razne podloge. Na koji način zapravo cijela priča funkcionira mogu jednostavno pokazati tako što ću primjerice uključiti nadzor te, pardon, možemo recimo krenuti od komunalne opreme. Možemo vidjeti da u komunalnoj opremi imamo primjerice dječje igrališta i samu komunalnu opremu, pa jednako tako u drugom dijelu imamo tzv. Parkove nasade, dakle grmlja, stabala, živice, travnjake itd. Kada uključimo sve te elemente da budu zapravo vidljivi i kad se zoomiramo na prostor, vidimo da nam se zapravo sada počinju pokazivati u prostoru oni slojevi, dakle one teme za koje smo odlučili vizualizirati. Ako primjerice sada želimo znati kakva je infrastruktura u području koje sada promatramo i recimo da se odlučimo za pokrenuti energetsku mrežu, usput budi rečeno možete vidjeti koliko je to kompleksni set podataka samo u podskupu nečega što zovemo energetska mreža infrastrukture. Kad je primjerice uključim, dakle, već samo vizualnom analizom shvaćamo kolika je kompleksnost podataka, ali s druge strane možemo vrlo jasno detektirati u kojem smjeru, znači možemo planirati projektiranje određenih aktivnosti i zahvata u prostoru. To je samo naravno jedan od podataka, evo ja ću sada primjerice uključiti i javnu rasvjetu. Ove žute točkice koje vidimo u prostoru upravo predstavljaju dakle, javnu rasvjetu, a s druge strane kažem promatramo i energetsku mrežu. I to je znači samo jedan od elemenata koje možemo znači, intenzivno promatrati u prostoru. Ako tome dodamo da za potrebe možda detaljnije upravljanja prostorom želimo znati kako je taj prostor regulirano prostorno-planski, vrlo jednostavno primjerice možemo uključiti, evo sad ću za ovu priliku uključiti iz generalnog urbanističkog plana kartu namjene i koju dakle preklapamo kao planirani prostorno-planski dokument koji regulira upravljanje prostorom, preklopljamo s druge strane sa važećim korištenje prostora, aktualno korištenje prostora. Postoji niz funkcionalnosti, nećemo sada opterećivati, kao što je primjerice pozivnost. Dakle, mi ne moramo nužno paliti gasit slojeve da bi mogli znati kako je stanje u prostoru. Mogu recimo vizualno se odrediti određenu transparentnost podataka. U tom smislu mogu vidjeti kako je reguliran prostorni plan, ali isto tako primjerice u ovoj zoni Z3 transparencijom mogu vidjeti i što se zapravo stvarno u tom prostoru nalazi. Kada se dovoljno detaljno zoomiramo, možete primijetiti da se pojavljuju i podaci ranije spomenutih katastarskih čestica koje možemo i zonu gledati, ali jednako tako i prije poslije potreba, vrlo jednostavnim pretraživanjem odaberemo sloj katastarskih čestica, kažemo u kojoj katastarskoj općini želimo pretraživati recimo trenutnu katastarsku česticu i dovoljno je znači ukucati njen broj i dakle aplikacija će nam znači pronaći sve čestice koje sadrže navedenu oznaku jednostavnim klikom. Aplikacija nazumira drugim riječima. Ja sam u prvom dijelu prikazao kako možemo vizualno pretraživati prostor, međutim čestica je jako puno, nekoliko desetaka tisuća. Da bi brzo dohvaćali, znači imamo mogućnost pretrage i direktnog zoomiranja na predmetnu česticu, a onda nam se postupak ponavlja na ovoj čestici, dakle, vrlo jednostavno mogu detektirati sve ostale elemente koje se tiču ovoga prostora i upravljati takvom prostoru. Ovo je, dakle, samo jedan način, to je tzv. Složeni web-based pregledi svih složenih
Zagreba i još jednom se želim zahvaliti. Evo sad je sugestija da upalimo znači kompletnu infrastrukturu, da vidite cijelu složenost podataka, nećemo uopće kako će to sad izgledati, ali evo, evo sad ćemo recimo primjerice ograničiti i nadzor javnog površina. Malo ćemo se konzumirati. Dozvolite samo evo interaktivno sve ide živo na produkciji. Dakle, kada kompletno recimo telekomunikacijsku opremu smo također sad naučili, samo da vidite što se ovdje također nalazi, vrlo vrijedna oprema kao i imovina grada. Riječ je dakle o svjetlovodima, bilo da je riječ o šahtovima, trasama i sličnim dakle, podacima. Tu je kompletna mreža vodoopskrbe i kanalizacijske mreže koju kada uključimo vidimo da raspolažemo sa vizualizacijom hidranata, vodospreme, crpnih stanica, vodoopskrbe i tako dalje i tako dalje. Dakle, jedna izuzetno složena baza podataka koja je zapravo dostupna sa jednog mjesta centralizirano znači upravljati sa svim tim podacima. Međutim, ukoliko želimo biti fokusiraniji, za to nam služe tzv. Informativne ploče ili dashboardi, koji će nam fokusirano zapravo pokazivati statističko izvještane informacije podataka koji su inače kompleksni po svojoj naravi za pretraživanje. Što to primjerice znači? Otvorit ću prvu informativnu ploču, a to je informativna ploča sa podacima gradskih nekretnina. Ono što ovdje dakle vidimo su kompletne gradske nekretnine date na dispoziciju, odnosno korištenje, kako koristi ovakav jedan sustav. Dakle, on ima zadatak da fokusirano analizira određenu temu i da pritom zapravo nam omogući da se unutar te teme dodatno možemo dakle, koncentrirati na određene podatke. Na koji način? Sa lijeve strane primjerice vi možete pratiti vrstu nekretnine. Odmah na ovaj način možete vidjeti koje vrste nekretnina spadaju pod pojam gradskih nekretnina. To su garaže primjerice, najam stana, kulturni objekti, poslovni prostori, škole, vrtići i da ne nabrajam dalje. Također možemo pratiti za svaku takve vrste nekretnina kakav je status, da li nema ugovora, da li je riječ o možda neupotrebljivom prostoru koji nije u korištenju ili što je većina slučaja u korištenju. A s druge strane jednako tako možemo se fokusirati na dio grada za koji zapravo želimo upravljati tim podacima. S druge strane, ovo je jedna vrsta kataloga. Sa desne strane vi primjerice možete ići od nekretnine do nekretnine i dobijati sve one relevantne informacije koje su značajne da biste dobili konkretnu dakle, informaciju. Da samo kratko demonstriram, vidimo ovdje da je primjerice broj nekretnina 1463. Međutim, kada kliknem na poslovne prostore, automatski dobijamo informaciju da je broj takovih nekretnina, dakle poslovnih prostora, u gradu 617. Znamo koja je u metrima kvadratnim ukupna njihova površina, mjesečne zakupnine i jednako tako ovdje sada sa desne strane filtrirali bi isključivo takove prostore, odnosno mogli se zoomirati na neki od njih tako što naprosto kliknemo i na kartu nas navodi, znači sustav gdje se predmetni prostor nalazi. Dakle, sve je interaktivno i vrlo lako zapravo dohvatljivo kako se cijeli sustav dakle, koristi. Evo, to je samo jedan primjer i ja ću evo samo pratiti. Evo, dakle, tu imamo odmah, znači kad smo izabrali ovaj poslovni prostor, vidimo da je njegova površina primjerice 17 kvadratnih metara, a sa desne strane vidimo sve detaljne informacije koje nas interesiraju, a jednostavnim klikom možemo čak na karti dobiti i na ovaj način detaljnu informaciju, pa primjerice ovom drugom adresu poslovnom prostoru koji se nalazi na čestici 936/11, da je udio vlasništva grada 100% i tako dalje. Evo, to je dakle, način na koji možemo biti.
bilo prostora preko karte ili korištenjem filtera zapravo doći do svih relevantnih informacija koje vas zanimaju. Idemo vidjeti na sličan način kako primjerice možemo i što nam pružu kao informacije recimo sustav komunalnog održavanja. Dakle, kada na njega kliknemo, evo dozvolim samo da se sustav kratko čita, ovdje primjerice vidimo da pod komunalnom opremom podrazumijevamo česme, dječje vrtuće, fontane, klupe, primjerice, koševe i slično, a do vegetacije, što je i ovdje vidimo, to smo naprosto ovdje ovako staknuli, iako je ovo konfigurabilno i po specifičnim potrebama možemo ovakve statističke informacije prilagođavati pojedinom korisniku. Vidimo dakle grmlje i stabla, a također vrsta zelenila, cvjetnjaci, trajnice, travnici, zelene površine, odnosno živica. I u svakome trenutku znači možemo vidjeti ukupan broj opreme ili pak određene statistike kao što su površine. Ja primjerice kada kliknem na recimo evo, Split 3, u tom trenutku bit će pokazivo koliko je zapravo na prostoru gradskog plotara sa 3 komunalne opreme, te koja je ukupna površina zelenih površina, odnosno živica. Ovaj sustav slično funkcionira kao web prethodnik, znači možemo se u njega zoomirati i detaljno istraživati detaljnije prostor. Puno je još dodatnih informacija, kao što je primjerice mogućnost da uključujete razne podloge da biste mogli zapravo efikasnije vizualizirati prostor, pa evo premalo je vremena da bi ulazili u sve takve detalje. Možda samo ću, evo za kraj, mislim da sam već negdje 15 minuta do 20 uzal, ali recimo primjerice parkirališta i video nadzor, zgodan također jedna informativna ploča koja se za razliku od prethodno pokazanih razlikuje u tom smislu što sa desne strane mi imamo zapravo pod informativne ploče, pa tako primjerice video nadzora imamo sve njihove lokacije i ukupan broj ih je 13, dok recimo garaža ima 18 u gradu i znamo točno gdje se koja primjerice nalazi, jednostavnim klikom nam se prostor zoomira na to predmetno područje. Kod parkirališta imamo popis apsolutno svih parkirališta u gradu i evo recimo primjerice Mažuraničevo šetalište, imamo osnovne informacije o istome sa desne strane, dok na karti nas je sustav pozicionirao gdje se to točno nalazi, a primjerice kod javnih bicikala imamo mogućnost da vidimo koje su lokacije u korištenju. Ukupan broj lokacije je 47, u korištenju je 34, dok je planiranih lokacija 13 koje se dakle, u određenom planiranom razdoblju nastoje uvesti. Evo, ja mislim da sam dosta za početak rekao. Evo, zahvaljujem na pažnju. Zahvaljujem. Svaku pojedinu zonu podižemo
da nemamo jednu sliku kada avion prođe jednom u godini dana pa se promjene ne ažuriraju, ovdje ćemo češće raditi na ažuriranju tih promjena. Isto tako vidjet ćemo i u pravcu ovog 3D prikaza grada od nekih najznačajnijih koristi, recimo dobit ćemo volumene svih objekata unutar grada, a to će nam omogućiti određene usporedbe kada govorimo o onim prostornim planovima i situaciji na terenu, da će se moći vidjeti koji objekti odstupaju, izlaze izvan gabarita i tako dalje, a da ne kažem da će se omogućiti onda i da određene, kad se bude planiralo nešto, da se može zajedno nasloniti na ovu postojeću sliku infrastrukture sa drugim modelima, tako da će vjerojatno olakšati posao onima koji planerima grada i svima drugima koji su zainteresirani za to. Evo, ukratko, to je to i segment koji ćemo također krenuti u području, to je upravljanje imovinom, znači svako ono rasvjetno tijelo dobit će svoj sadržaj, elemente od kojih se sastoji, a putem mobilnih aplikacija organizirat ćemo i održavanje tog sustava, znači bit će uspostavljena jedna veza između nadležne službe i odabranog koncesionara, tako da će svi radovi biti pregledni, jasni i njihovo odobravanje i sadržaj će biti vidljiv svima nama. Sljedeći korak bit će integracija svih naših sustava unutar ove zgrade, da podatke koje unosimo na jednom mjestu ne budu više potreba da se unose na različitim mjestima, a ono što će još rodi se iza te integracije, to će i dalje koraci u pravcu otvaranja te servisa prema građanima, o čemu ćemo da se nadam. Evo sad, ako ima kakvih pitanja, tu smo cijeli tim da pokušamo na njih odgovoriti, ja vam se zahvaljujem. To je hvala Nikola, evo, zaista ako ima neko pitanje, ako nema, ja vam se svima zahvaljujem i evo predstavnike medija da sačekaju za izjavu. Hvala. Ima pitanje, ispričavam se. Gospođa Adela Visković. Isto formalno pitanje, ko će se... Evo, čisto jedno formalno pitanje, ko će se moći koristiti sa sustavom, na koji način i hoće li se usluge za dobivanje podataka iz ovog sustava naplaćivati? Za mene je ovo poseban trenutak, vjerujem za kolegu Mladineja,
jer prije 20 godina i više, kolega Mladineo, započeli su suradnju sa Hrvom i razvoj na znanstvenost. Raduje me također što će biti dostupno svima i ovo predstavlja na virtualni laboratorij za posebne istraživačke skupine Splitskog sveučilišta koji će omogućiti razvoj i prijavu brojnih novih projekata, pogotovo projekata na korist grada Splita kao gradske uprave i građana grada Splita. Još jednom čestitke gradu građana. Je li ima još neko pitanje? Evo, gospodin Jovan, pa baš Hrvatska gospodina. Ja bih se samo navezao na gospodina Jajca. Naime, ja sam siguran da će naši poduzetnici na to itekako vrijediti, da će na jednom mjestu imati itekako jednu brzu, adekvatnu način kako će moći razmišljati o svojim budućim poduzetničkim aktivnosti. Tako da se također naravno zahvaljujem na način i cijeli upravi i sigurno da ćemo u datom trenutku još jednom graditi i biti još brži i aktualni i vidjeti sve one troškovne strane koje mogu biti i kako ovaj moj. Hvala. Hvala gospodine Tomaš, ako neko ima još nešto dodati, pitati, ako nema, evo još jedan put vam se svima zahvaljujem i pozivam medije da pričekaju za davanje intervjua.